Sportisti, i to vrhunski sportisti, od antičkih vremena do danas, najbolji su ambasadori mira i promotori kosmopolitizma. Zato ja mislim da je i ovaj veliki svjetski sportski događaj koji će biti održan u prijateljskoj državi Katar od izuzetnog značaja za naš svijet u smislu promocije kosmopolitizma, viteškog nadmetanja, plemenitosti općenito i tako dalje. Koristim priliku da od sveg srca, sa velikim zadovoljstvom, čestitam državi Katar, koja će biti prijateljskoj državi Katar, mora to naglasiti, koja će biti domaćin ovoga prvenstva, ovih igara, sa željom da sve protekne u najboljem redu i u uvjerenju da će prijateljska zemlja Katar dati i ovim događajem izuzetan doprinos afirmaciji humanosti, kosmopolitizma kao vrhunskih vrijednosti našega svijeta.